Članovi Kulturno-umjetničkog društva Josip Šošić iz Tenje na izmaku su godine organizirali svoj već tradicionalni godišnji koncert koji je u Hrvatskom domu okupio nekoliko stotina Tenjaca i njihovih gostiju. Svečanom koncertu nazočio je gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, koji uz čestitke za Božić i nadolazeću novu 2017. najavio osvjetljenje ceste od središta grada do Tenje te izgradnju nove sportske dvorane. Kulturno-umjetničko društvo Josip Šošić osnovano je u Tenji 2002. okupljajući brojne zaljubljenike u slavonsko-baranjsku kulturnu baštinu iz ovog osječkog mjesnog odbora s oko 8.000 stanovnika. Posljednjih godina članovi društva organiziraju već tradicionalni godišnji koncert kao blagdansku čestitku svojim sumještanima i gostima. Pred kraj same godine idemo napraviti rezime onog svega što smo radili ove godine, prikazati jedan dio programa. Moram reći, evo, Kud Josip Šošić puni 14 godina rada i kroz sve ove godine jako puno nastupa. Evo, naše sve sekcije broje preko 100 članova. Večeras će se ovdje predstaviti dječja folklorna skupina, odrasla folklorna skupina, muška pjevačka skupina Bače, ženska pjevačka skupina. Na koncertu su članovi svih sekcija Kuda Josip Šošić od najmlađe preko plesačke i tamburaške do muške pjevačke skupine Bače predstavili svoj cjelogodišnji umjetnički rad. Dakle, radimo 10 godina, krenuli smo sa jednim iznimno velikim sastavom, bilo se 15, 16, neka čak i 18 pjevača. Danas se to stabiliziralo na nekih 11 i taj broj sad funkcionira. Inače, izvodimo pretežno a cappella pjesme, znači izvorne pjesme Šokadiju, Slavoniju, a i neke autorske, po kojima smo malo već postali poznati. Radimo uz Kud, uvijek, znači nastupamo zajedno sa Kudom gdje pomažemo u pjevanju. Velečasni Vladimir Delić u sve svećeničke dužnosti u Tenji čak 9 godina je obavljao funkciju voditelja ovog kulturno-umjetničkog društva. Nakon 9 godina mogu reći da su članovi Kuda Josip Šošić iz Tenje evo ljudi s kojima se sve može. Dakle, napravilo se puno toga, naravno ne ja sam, nego da njih nema ne bi mogao ništa napraviti. Dakle, radili smo puno plesova, pjesama s područja Slavonije i Baranje, dakle s naših područja, obnova narodnih nošnji, naravno uz njihovu suradnju, pomoć i vodstvo, a isto tako i evo imali smo mnoštvo koncerata karaktera crkvenog, jel tako, dakle imali smo božićne koncerte, korizmene koncerte. Svečanom koncertu nazočio je i gradonačelnik Osijeka Ivan Vrkić, koji uz čestitke za Božić i nadolazeću novu godinu Tencima najavio velike projekte u Tenji već početkom 2017. Ovo je prilika u ovim blagdanskim vremenima veseliti se, zajedno družiti. Došao sam ih pozdraviti i došao im reći, još jedanput ponoviti, da u ovoj godini grad Osijek će uraditi ono što smo obećali, to rasvjetu od Osijeka prema Tenju, i drugo, počet ćemo raditi sportsku dvoranu. U ovo blagdansko vrijeme nema bolje informacije nego reći im ono što oni žele, što smo obećali, što ćemo napraviti u sljedećoj godini.